Pa da, bio je tu Ignac Jurina. On je poslije kad je otišao od nas završio NK Zagrebu kao profesionalni igrač nogometa, pa Jurina Anton koji je završio u Varaždinu, a jedno vrijeme je igrao i Krznar Damir, znači bivši igrač Dinama, današnji trener u Sloveniji, isto nogometu kod nas. Tako da, velim, to je bilo lijepo vrijeme i lijepa uzbuđenja i normalno bilo je slavlja, a bilo je nekad i malo tugovanja. Ja sam tu uvijek i duhom i tijelom i kad god neke zapne treba napraviti, tu sam, pa ako treba i kositi travu, kosimo travu.